Dobrodošli Mladiću, vi ste Hrvoje Tvrtković. Tako je, da, ja sam, evo vi ste doktor Freudović. Tako je Mladiću, drago mi da smo se upoznali, ti si mi kako bi javio dozgo kandidat za člana HDZ-a. Da. Pa sjećam se ja kad sam se vratio iz Australija 1991. u Hrvatsku, kako sam se učlanio u HDZ, pa sam uspostavio ovu cijelu tu psihološku provjeru naših članova, da. Pa da vidimo kakav si ti materijal. Reci mi Hrvoje, kakav je tvoj odnos s majkom? Dobar, mislim, nekad se malo zakačimo koji svi, ali mislim, ja nju jako volim i cijenim sve što je napravila za mene. Aha. Jesi ikad ukrao svoj majčin novac iz novčanika? Ne. Ne? Ono, nikad, baš ni 5 kuna. Ne, zbilja, nikad. No. Aha, dobro, slušaj, ovo je siguran prostor. Znači, ovdje postoji povjerenje između doktora i pacijenta, sve smo očistili, nema nikakvih bubica od uskoka, znači možeš slobodno, otvoreno sve priznati. Da, dobro, ne, nisam nikad ukrao novac od majke, ne. Jesi barem maštao o tome da je nešto... Da ne, žena je teško radila, 2 posla, otac je rano umro. Dobro. Jesi ukrao nekad nešto iz trgovine? Ne, nisam, ne. Pa dobro, jesi možda došao kući i kod sebe našao neke predmete koje nisi platio, ono, uzeo ih nesvjesno? Ne. Da... Kandidat, nažalost, nema kleptomaniju. Kako, zašto nažalost? Jo, vi kao da ne znate gdje se učlanjujete. Daj mi recite, što vidite ovdje? Šišmiš, ono kao onaj Batmanov znak. A ne vidite Franju Tuđmana kako drži sklopljene ruke i viče, imamo Hrvatsku? Ne. Dobro, a ovdje? Neki leptir ili neka sova. Agent sova? Ne, ptica sova. A ne vidite Ivicu Todorića kako je donio kobasice Franji i Jankici za Božić i sad se svi časte i... Ne. Ne. Dobro. Da mi recite, jel volite životinje? Da, mislim, nisam vegetarijanac, ali da, volim životinje. Jeste ikad maltretirali psa ili mačku? Ne do Bog, ne. Znači, nikad niste okusili onu ljepotu okrutnosti nad životinjama? Ne razumijem što je lijepo u tome. Ja ovdje postavljam pitanja. Zašto se vi uopće želite učlaniti u HDZ? Volim Hrvatsku. Volim. Dobro, ispričavam se, nastavite. Pa ne, stvarno se želio politički angažirati da pomognem njenom razvoju. A gdje ste tu vi? A? Što vi imate od toga? Jel vi uopće razmišljate o sebi? Pa ne, ja sam mislio prije svega na Hrvatsku. Ali Hrvatska je nešto imaginarno. To je zamišljena zajednica s kojom mašamo ljudima pred nosom i predstavljamo se zaštitnicima te Hrvatske, ali mi ovdje prije svega mislimo samo na sebe i svoje vlastite interese. Na što? Ne što mi možemo napraviti za Hrvatsku, nego kako Hrvatska može biti izmužena za svakog od nas. Dobro, ja sam stvarno mislio da... Ali krivo ste mislili. HDZ nije stranka za vas. Niste okrutni, niste bezosjećajni, niste psihopat, niste egomanijak, nemate kleptomanskih crta, niste ni sociopat, ni psihopat. Nažalost, vi niste kadar za HDZ. Zalutali ste i zaista je smjesta odavde dok nisam osiguranje zvao da vas izbaci. On voli Hrvatsku. Eš ti, gospe.